Dobar dan svima. Zahvaljujem što ste došli medijski poprati ovu našu završnu konferenciju projekta Okreni list, kojem je zadaća bila promocija zdravlja i prevencija bolesti. Projekt je u potpunosti financiran sredstvima Europskog socijalnog fonda operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali. Ugovor je potpisan u srpnju 2019. godine, ali zapravo aktivnosti su krenule u siječnju 2020. godine i pred nama je bila COVID godina i teškoće koje su s njom bile u provedbi ovog projekta, ali sam ipak iznimno zadovoljna odazivom građana i svim aktivnostima koje smo uspjeli provesti. Više od 500 sugrađana je sudjelovalo što kroz edukacije, što kroz preventivne preglede. Vrijednost projekta je 260.000 kuna. Možda se čini da to i nije preveliki iznos, ali zapravo je to vrlo značajan iznos, jer smo putem njega mogli provesti 22 edukativne edukacije. 3 dana smo imali preventivni pregled u mobilnom mamografu žena sa ciljem sprječavanja raka dojke. 2 dana je bio u Gospiću, 1 dan u Ličkom Osijeku. Zatim 5 dana su održani preventivni pregledi razine krvnog tlaka, šećera i masnoće u krvi, gdje se odazvalo oko 110 sugrađana. Bilo je tu i vrijednosti koje su upućivale na to da se jave svom liječniku, što je jako dobro da smo na vrijeme kroz ove preventivne preglede otkrili tako nešto. 1 dan je održani preventivni pregled zdravlja jetre putem mobilnog vozila, putem fibroskena. To je već bio kraj listopada kad su nam i epidemiološke mjere bile već i zategnute, ali je odaziv bio izuzetno velik i također i sa tog preventivnog pregleda su dosta sugrađana upućeno dalje na svom liječniku da se javi za liječenje. Evo ovaj prostor, ova dvorana u Kicu mi je već i domaće okruženje jer smo ovdje upravo održali niz edukacija i sa svake te edukacije zainteresirani građani su mogli ponijeti neku poruku. Krenuli smo sa edukacijom kako prevladati strah od preventivnih pregleda, to je bilo u siječnju 2020. godine. Za sve one koji se boje uopće pristupiti preventivnim pregledima, što od straha od liječnika, što od straha od prostora bolnice, a što od straha od dijagnoze. Nakon te radionice krenuli smo sa preventivnim pregledima i edukacijama na razno razne teme, pa je tako bila edukacija o zdravlju vida i očnog tlaka, zdravlju jetre, o mjerama idealne tjelesne težine koja je prihvatljiva za naše zdravlje, artritisu, dišnom sustavu, alergijama, bipolarnom poremećaju, gdje smo gosta predavača imali doktora Marka Kraljevića, jednog vrhunskog stručnjaka. Zatim edukacija o sprječavanju ovisnosti o kupovini, o alkoholu, drogama, lijekovima, kardiovaskularnim bolestima i sl. Sa tih edukacija sam također prikupljala informacije onoga što žele naši sugrađani i tako je i nastala projektna prijava. Ja se nadam da će se ovaj projekt i nastaviti pod nazivom Okreni list 2. Naime, u siječnju ove godine grad Gospić prijavio projekt koji je sa puno više sredstava iznosi i tu smo uvrstili preventivni pregled i vida i očnog tlaka, osteoporoze, dermatologa, za naše najmlađe sugrađane od stomatoloških pregleda do raznih edukacija za završne razrede u školama o HPV virusu. Također bi ponovili i preventivni pregled sa mobilnim mamografom za one dobne skupine koje nacionalni program ne provodi, a to su od 38 godina do 60 i od 65 nadalje. Također u novom prijavljenom projektu, za koji očekivam da će biti dobro ocijenjen i da će nam proći, da će se nastaviti ovaj projekt, imamo i predstave, odnosno psihološka pomoć nakon, ja se nadam da će dotad i proći ovog koronavirusa i oni koji imaju posljedice i strah od potresa. Putem ovog projekta
Također su zainteresirane javne ustanove koje su htjele i uključile se, njihovi djelatnici su dobili letke za tijelo vježbu na radnom mjestu, posebno za one djelatnike koji većinu svog radnog vremena provode u sjedećem položaju. Ja se nadam, ako danas i ne vježbaju ti djelatnici, ali da su barem nešto promijenili u svom radnom okruženju, jer smo ih potaknuli da promijenu način prehrane, da za vrijeme pauze se prošeta, a ne da se ide u pušionu i popije kava, pa i do okruženja, radnog okruženja, da postave ono cvijeće koje upija zračenje od računala i slično. Također, na 5953 kućanstva je dostavljen letak o promociji zdravlja i prevenciji bolesti, gdje se pokušava sugrađane potaknuti da ipak obave preventivni pregled ili da promijenu nešto u svom životu, nekakvu uvedu novu zdravu naviku ili, kako kaže naš projekt, barem okrenu jedan list i jednu stranicu u svome životu. Ja se zahvaljujem i svom projektnom timu, kojem je bila gospođa Nikolina Jelača i gospođa Anita Prpić-Delač, ali i svima čija imena neću ovdje navoditi jer nekog mogu izostaviti, ali zbilja hvala svima jer ovo nije bila moja struka, zdravstvo, ali svi liječnici, medicinske sestre i svi koji su pomogli da se provede uspješno ovaj projekt, ja im se zahvaljujem jer se čini da je nešto jednostavno, ali evo, kad sam došla do toga da treba kupiti trakice za mjerenje masnoće ili šećera, onda zaista ne znaš kako i koji je tip, koji je model, koliko traju i tako dalje. Evo, zahvaljujem se još jednom svima. Zahvaljujem se vama koji ste prisustvovali ovoj završnoj konferenciji i ja se nadam, ukoliko prođe ovaj novi projekt, da nećemo imati ovaj uteg pandemije koronavirusa, pa da će se moći više sugrađana odazvati na te aktivnosti. Hvala vam. Zamjenice, održana je završna konferencija projekta Okreni list. Kako ste vi zadovoljni sa realizacijom samoga projekta, odnosno kako ste zadovoljni sa odazivom naših sugrađana? Pa evo, mogu reći u ime grada Gospića i svoje osobno ime da sam iznimno zadovoljna sa ovim projektom Okreni list. To je prvi zdravstveni projekt grada Gospića koji je provodio. Evo, nadamo se, kao što smo mogli čuti od naše voditeljice projekta, gospođe Nikoline Tonković-Čorak, nadamo se uskoro i nastavku ovoga projekta, odnosno projektu Okreni list 2. Mogu reći da evo, tijekom ovoga vremena, znači 2020. godine, kada su i službeno i zapravo počele same edukacije i sami preventivni pregledi, da sam stvarno zahvalna svim sugrađanima koji su prepoznali važnost prevencije bolesti i čuvanja svoga zdravlja, što su se odazvali na sve naše edukacije, što su bili na našim preventivnim programima i sada na kraju, kad evo vidim ovaj zaključak u sumu sumarum samoga projekta, vidim da je evo stvarno 500 ljudi na ovako jednome, možemo reći, malome projektu, da to jako puno znači, znači da je 500 ljudi, 500 naših sugrađana se educiralo, da je nešto saznalo, da su te edukacije pomogle, da su oni nešto naučili i izvukli, evo što bi Nina rekla, neku pouku i okrenuli list, evo, u svome životu nabolje. Projekt je u pripremi, onaj nastavak projekta, dakle drugi list. Tako je, Okreni list 2 nam tek slijedi. Projektnu prijavu smo poslali, znači, u siječnju, kada je javni poziv Ministarstva zdravstva objavljen. Nadamo se da će proći, isto kao što ovaj prošao. Zaplanirali smo još, naravno, različitih edukacija, ali smo zaplanirali zapravo puno više preventivnih pregleda, zato što smo vidjeli da to je ono što našim sugrađanima najviše treba. Preventivni pregledi, znači da vide u kojem je stanju njihovo zdravlje, da li nešto treba. I evo, kao što je već i naša voditeljica rekla, tijekom ovih preventivnih pregleda mnogo naših sugrađana je zapravo saznalo da se mora obratiti svome liječniku, da nešto nije u redu, i to mi je jako drago što evo smo uspjeli otkriti neku poteškoću na vrijeme. I vi ste se odazvali? Ja sam se odazvala, iako sam bila na edukacijama, ali evo, bila sam i na svakom preventivnom pregledu. Moram reći da sam iznimno zadovoljna, moje zdravlje je u redu. Eto, i za kraj možda samo vaša poruka našim sugrađankama, odnosno sugrađanima, kako god, što se tiče novoga projekta. Kako motivirati one koji su se možda bojali izići upravo na ove preventivne preglede ovaj put, da se odazovu sljedeći?
Evo, ja stvarno pozivam sve da već kad imaju priliku u gradu Gospiću da je iskoriste, da odu na preventivne preglede. To stvarno može značiti jako puno u njihovom životu, da okrenu taj list i po drugi puta i neka se u što većem broju odazovu. Hvala vam puno. Lijepi pozdrav vam.